Vrijeme za dnevnik, dobro vam večer, vijesti dana. Ubijen Radenko Bašić, načelnik sektora kriminalističke policije u Prijedoru. Policija traga za ubojicom, privedeno više osoba. Veoma težak udar za policiju Republike Srpske i za, ja bih rekao, državu. Što nakon još jednih neuspjelih pregovora o izmjenama izbornog zakona, dok pljušte optužbe, između poruke, izbori moraju biti održani. 26. dan ruske invazije na Ukrajinu, najteža situacija u Mariupolju. Rusi sve više napadaju civile. Moskva se boji naše vojske, pa puca na civile. Ovo je državni terorizam. Kina, srušio se zrakoplov sa 133 putnika i članova posade. Međunarodni dan osoba sa Down sindromom. Brojni su izazovi sa kojima se svakodnevno suočavaju. Trenutno u Bosni i Hercegovini imate zaposlene 3 do 4 osobe, što mi znamo kao udruženja. Opsadno stanje u Prijedoru nakon što jutro su ubijen Radenko Bašić, načelnik sektora kriminalističke policije. U njega je pucano u trenutku kada je išao na posao. Na teren su odmah izašle sve raspoložive snage MUP-a Republike Srpske. Policija patrolira s dugim cijevima, a svi izlazi iz grada se kontroliraju. Nadležni poručuju, policija će prevrnuti svaki kamen da nađe ubojicu. Prijedor, 6 sati i 53 minuta. Ubica je sačekao načelnika krim policije u ovom gradu, Radenka Bašića, u blizini stambene zgrade i prema još nepotvrđenim informacijama pucao mu u leđa. Vrlo brzo su blokirani svi izlazi iz grada. Na ulice su izašli pripadnici žandarmerije i specijalne antiterorističke jedinice. Veoma težak udar za policiju Republike Srpske i za, ja bih rekao, državu. Čitavu državu, napad na policiju, napad na državu. Veliki broj osoba je već priveden i ovdje, i u Banja Luci, i u široj regiji. I kažem, nećemo, sigurno ovo neće stati danas, sutra, preko sto do godine. Ovaj slučaj ne riješimo, sigurno nećemo stati. Ministar Dragan Lukač se sa službenog puta iz Izraela oglasio saopštenjem. Građane je pozvao da se jave najbližoj policijskoj stanici ukoliko imaju bilo kakve informacije. Izgubili smo velikog profesionalca i velikog čovjeka. Ovaj napad je napad na cijelu policiju Republike Srpske i učinit ćemo sve u svojoj moći da izvršilac ovog krivičnog djela bude pronađen. Uviđaj je trajao više časova, veliki dio oko zone ubistva ograđeni žutom trakom. Građani Prijedora uznemireni. Ubiti čovjeka, krenuo na posao, pod prozorom, evo tu, ništa nije se čulo. To je jako teško što ja poznajem toga čovjeka i poznajem porodicu i tako. Bez obzira ko je, to je žalosno, stvarno žalosno. I kako mogu tako nešto da uradi idiot? Ko je uradio? Sad ja ne smijem naveče da iziđem, da krećem se. Mislim, strašno. Da ste čuli pucam ujutro? Nisam čula. Ustala sam rano, ali nisam čula. Istragu o ubistvu Bašića preuzelo je Republičko javno tužilaštvo. Iz ove institucije su nam poručili da se za sada neće oglašavati. Ništa rečiti u vezi sa mogućim saznanjima o događajima nije bio ni direktor policije. Nemojte sada detaljima da pričamo, jer kažem, sve što kažemo sada može biti kontraproduktivno potpuno kontraproduktivno za istragu. Jake policijske blokade zbog ovog ubistva su i u Banja Luci, Gradišci kao i u pravcu prema Kotor Varoši. I Državna agencija za istrage i zaštitu se uključila u istragu ubistva Bašića, koji je na mjestu načelnika krim policije imenovan 2020. godine. Kolege ga opisuju kao vrijednog i poštenog čovjeka koji je iza sebe ostavio suprugu i dvoje maloljetne djece. Zbog njegovog ubistva zastave u policijskoj upravi su spuštene na pola koplja. Sutra je u Prijedoru dan žalosti. Brutalna likvidacija načelnika sektora kriminalističke policije u Prijedoru iznova je aktualizirala pitanje sigurnosti u cijeloj Bosni i Hercegovini. Nažalost, i proteklih godina svjedočili smo sličnim scenama kada su na meti bili policijski službenici. Građani s razlogom zabrinuti i dok istraga traje, struka poručuje. Situacija je složena. Načelnik sektora kriminalističke policije iz Prijedora ubijen je nedaleko od zgrade gdje je živio. I dok istraga traje, struka poručuje da se u ovoj situaciji trebaju staviti na raspolaganje svi resursi da bi ovaj slučaj bio što prije riješen. Ne mislim konkretno na ovaj slučaj i ne želim ni na koji način prejudicirati ishode istrage, ali jednostavno ne mogu se oteti dojmu da u zadnje vrijeme se previše slučajnosti, rekao bi, dešava sa svim dešavanjima. U toj oblasti ja napominjem da u posljednje vrijeme tužilaštvo Bosne i Hercegovine provodeći razne istražne aktivnosti, pogotovo na području entiteta Republika Srpska, odnosno prema organizovanim kriminalnim grupama koje su djelovane na tom području.
Ovaj slučaj alarmirao je sve policijske agencije u Bosni i Hercegovini. Zato su saradnja i brza reakcija nadležnih od iznimne važnosti. Svaki put kada se izvrši pucanje u policajca, to je pucanje i u državu. U ovom slučaju koji se jutros desio, nadležne policijske agencije sve sarađuju i iskreno se nadam da će brzo biti otkriveni motivi svega ovoga što se desilo jutros u Prijedoru. Ukoliko vidimo iz ovih nekoliko primjera koje imamo u Bosni i Hercegovini, svakako da osobe koje napadaju na policiju su uglavnom osobe koje su sklone organizovanom kriminalu, odnosno nekim krivičnim dijelima iz sfere organizovanog kriminala, gdje u stvari nasilje predstavlja sredstvo na koje oni u stvari vrši neka druga krivična djela. Neophodno je unaprijediti postojeći sistem na relaciji pravosuđe-policija, kažu upućeni. Stvari trenutno i ne funkcioniraju najbolje. Četiri krivično-pravna sistema, veliki broj policijskih organizacija koje djeluju na različitim nivoima vlasti, koje slabo ili nikako sarađuju i tako dalje, nikako ne doprinosi sigurnosti građana u Bosni i Hercegovini. Međutim, to je, vi znate, dobro razredna politička tema. A politička spremnost, zaključuje Mujanović, trenutno je nikakva. Posljedica toga je između ostalog i porast kriminala u svim domenima sa kojima se mora početi obračunavati od najviših državnih institucija. Svijet. U planinama južne kineske pokrajine srušio se putnički zrakoplov tijekom leta između dva kineska grada. Prema prvim neslužbenim informacijama, zrakoplov je pao uslijed tehničkog kvara. Spasilačke ekipe tragaju za srušenom olupinom i tijelima putnika i članova posade. Saznajemo od Ureda za upravljanje hitnim situacijama u oblasti Guangxi da je došlo do nesreće u kojoj je uključen jedan od putničkih aviona Boeing 737 kineske kompanije Eastern Airlines, na kojem su u tom trenutku bila 133 putnika. Nesreća je uzrokovala šumski požar. Spasilačke ekipe na putu su ka lokaciji. Broj žrtava ostaje nepoznat. Stradanja u Ukrajini ne prestaju. Rusi nastavljaju napadati stambene zgrade i civile. Iako je najteža situacija u Mariupolju, Ukrajina je odbila ultimatum Rusije da joj preda taj lučki grad. U Kijevu, koji prošle noći bombardiran, ponovno policijski sat. Prvi put Rusi su gađali stambene zgrade u Odesi. Dok traju ruski napadi, novi pregovori zaraćenih strana. Situacija u Ukrajini svakog dana sve je teža. Ruski napadi na ukrajinske gradove ne prestaju, Rusi mete kao i obično ne biraju. Gađaju stambene zgrade i civilnu infrastrukturu. Civilnih žrtava je sve više. Moskva se boji naše vojske, pa puca na civile. Ovo je državni terorizam. Zato moramo zaustaviti Kremlj, inače će ići dalje, napadat će druge države. Gradske vlasti Odese optužile su ruske snage da su izvele napad na stambene zgrade u predgrađu. To je prvi takav napad u toj luci na Crnom moru. Rusija, naravno, negira da je gađala civile. Civili su bili meta ruskih napada i na Kijev. Neprijatelj nastavlja napadati glavni grad. U naselju Podilo uslijed bombardiranja izgorio je trgovački centar. Oštećeno je 6 stambenih zgrada, 2 škole, 2 vrtića. 8 osoba je poginulo. Najavio je Kličko od večeras 35 sati dug policijski sat u Kijevu, od čijeg su centra ruske snage i dalje na više od 25 kilometara. Napadi se ne stišavaju, neprijatelj ne spava, ali ne spavamo ni mi. U Hersonu, koji je pod kontrolom ruske vojske, pucali su Rusi na civile koji su protestirali protiv okupacije. Povrijeđeno je nekoliko osoba. Daleko najteža situacija je u Mariupolju, u gradu koji je gotovo sravnjen sa zemljom. Više od 300.000 stanovnika zarobljeno je bez struje, vode, grijanja. Situacija je katastrofalna. 90% zgrada je potpuno uništeno. Ne znam kako ću se tamo vratiti. Sve je spaljeno. Nadam se da Kijev neće doživjeti istu sudbinu. Ruski ultimatum da vojnici koji brane Mariupolj, strateški važan lučki grad, polože oružje i napuste ga, Ukrajina je odbila. Ruska vojska tvrdi napredujemo i ukrajinskoj vojsci zadajemo ozbiljne udarce. Ubijeno je do 60 militanata. Uništena su 2 tenka, transportna vozila, protuzračna artiljerija i minobacači. Ukrajinski predsjednik apelirao je na Njemačku da spasi Kijev. Mi vojujemo. Borimo se protiv jedne od najsnažnijih armija na svijetu, protiv raketa, bombi, aviona i helikoptera na koje Rusi stavljaju natpise ka Berlinu, jer žele ići dalje, mnogo dalje od Ukrajine. Žele stići svugdje, doći do vas. Borimo se protiv okupatora koji ubija civile, spaljuje domove. Do sada je ubijeno 115 djece.
Ovo je najgori rat u Evropi od Drugog svjetskog rata i siguran sam da ste sve već vidjeli. Ponovo je Zelenski pozvao na direktne razgovore sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, naglasivši da su ruski zahtjevi koji se odnose na ukrajinski teritorijalni integritet i suverenitet neprihvatljivi. Da bismo pričali o sastanku dva predsjednika, potrebno je prvo uraditi pripreme. Neophodno je održati razgovore i usaglasiti se o ishodima. Do sada nije ostvaren značajan pomak, nema dogovora na koje bi se oni mogli obavezati. Iz Ukrajine je pred borbama izbjeglo gotovo 3,5 miliona osoba, uglavnom žena i djece, podaci su UN-a. Sama Poljska primila je više od polovine svih izbjeglica koji su napustili Ukrajinu od početka ruske invazije. Interno je raseljeno, navode iz UN-a, više od 6,5 miliona Ukrajinaca. A u Briselu sastanak europskih ministara obrane i ministara vanjskih poslova. Tema Ukrajina i moguće nove sankcije protiv Rusije. Ministri vanjskih poslova i ministri obrane država članica usvojili su strateški kompas, viziju obrambenog razvoja Unije. Rusija zaista čini mnoge ratne zločine. Ono što se dešava u Mariupolju je ogroman ratni zločin. Uništavaju sve, nasumično bombarduju i ubijaju ljude. Ovo je nešto užasno što moramo najoštrije osuditi. O ciljanim bombardovanjima bolnica, pozorišta za koje se znalo da se u njemu skrivaju civili, sudovi će morati presuditi. Bez dileme, za mene je ovo ratni zločin. I zbog toga je još jasnije da moramo odlučno izolovati ruski režim. Ruski utjecaj na Zapadni Balkan, zavisi li svjetski mir od mira u regiji? Jesu li izjave ruskog veleposlanika prijetnja koja traži reakcije? Kako je dron iz Ukrajine završio u Zagrebu plenum odmah nakon dnevnika? Gosti Selmo Cikutić, Dušan Janjić, Duško Baškalo. Još jedna runda pregovora, čini se posljednja pred izbore, završena je neslavno. Po starom receptu, blizu smo dogovora, ali ga nema. Pregovarači tvrde urađen je dobar dio posla, ali je izostao dogovor o ključnom pitanju. Jednake vrijednosti glasa svih. Kako dalje? Bojkot izbora ili još jedni po važećem zakonu? U nastavku rezime. Izborna ploča crno-bijela, majstori spremni, strategija osmišljena. Davno po planu i bez kompromisa. Kralj i kraljica igru napustili i prije nego što je tajmer označio kraj. Šahmat na BH način. Mi kao facilitatori, neko ko je pomagao proces, smo iscrpili sve mogućnosti da se dođe do saglasnosti. I nije prvi put. Uzalud potrošeno vrijeme, rotacija medijatora pa i podijeljeni igrači u dvije sale, velika i mala i opet ništa. Jer... Bosna i Hercegovina ima političare, ali da nema državnike. Jasan isti cilj, ništa da se ne dogovori, da ostanemo status quo. Milorad Dodik ima razloge za slavlje. Kažu da se zub ne vadi pod upalo. Prvo se antibioticima smiri upalo i onda se izvadi zub. Za BH upalu adekvatnog antibiotika nema. Onaj širokog spektra nije djelotvoren, bar ne za izbor u predsjedništvo i domove naroda. A bilo se blizu, tvrde pregovarači, 9 od 10 usaglašeno. Da je model izbora elektorski, fiksni dodatak za manje kantone, osiguranje legitimnih predstavnika, a brisanje etničkih odrednica iz doma naroda. Ali zapelo na jedno, koliko je nejednaka vrijednost glasa zapravo prihvatljiva. Sarajevo, koje ima 10 puta više stanovnika nego Goražde, dobije 10 i Goražde 10. Da Posavski kanton, gdje su Hrvati u većini, koje ima 5 puta manje stanovnika nego Tuzla, dobije isti broj. I da se na taj način faktički pomogne hrvatskoj strani. Ja sam to prihvatio. Pošto je to bilo HDZ-u malo, pošto mu to ne garantuje, išli dalje i onda je to ušlo jednu zonu kad je bilo neprihvatljivo za nas. I tako, od prihvatljivog preko ucijena do hoću još, svako sebi. Vrlo jasno smo bili spremni na 3-4 vrlo jasna ustupka koju je neko zvao blokadom, ja bih rekao da bude funkcionalnija Bosna i Hercegovina. Međutim, na njihovo iznenađenje ili jezda, oni nisu mislili da ćemo mi to dati. Kad smo to dali, išli su dalje i onda smo rekli da ne može više. Model na kojem je insistirao HDZ bi definitivno, dakle, ne bi imali Hrvati u Domu naroda, predstavnika iz glavnog grada, iz Sarajeva, iz Tuzle, iz Unsko-Sanskog kantona, naravno iz Goražda. To mi nismo mogli da prihvatimo. U sjeni ostali deblokada federacije, reduciranje uloge Federalnog doma naroda i integritet izbornog procesa. Dvije sale u obje konstanta želje HDZ-a BiH. Ako se u velikoj sobi sve ne dogovori, od ovog integritetskog paketa svakako nema ništa. A HDZ se također nije ni sekundu pomjerio oko ovoga da se CIK uključi, da se Dom naroda uključi u izbor CIK-a. Po principu sve ili ništa. Dakle, ništa. Pa za HDZ BiH i partnere ništa ni od izbora. Po meni apsolutno nema nikakvih uvjeta da bi se izbori organizirali.
Ovakav stav ne nailazi na razumijevanje ni jedne strane, jer zakon je jasan i postoji. Centralna izborna komisija je odgovorna za poštivanje izbornog zakona i ja od te institucije očekujem da poštuje ono što piše u izbornom zakonu, jer ako se ne poštuje, onda smo u stvarno jednoj vrsti anarhije gdje se ne poštuju ni zakoni, ni odluke Ustavnog suda, ni Ustav ove države i onda smo mi daleko od demokratije, daleko od vladavine prava. Od sarajevskih do neumskih, pa nazad. Status quo crvene linije i podjele na velike i male. Državi iz mjeseca u mjesec, samo što bi ovaj put posljedice mogle biti mnogo opasnije. Umjesto novih pregovora obje strane će iza zatvorenih vrata o budućim opcijama. Za jedne plan B i bojkot izbora. One druge reakcija na akciju i plan za uspostavu vlasti nakon izbora, ako ih bude. Izbori trebaju biti održani, pa i po aktualnom izbornom zakonu, ako konsenzusa o novom nema, kazao je u Banja Luci lider SNSD-a Milorad Dodik. Istodobno, danas jasna poruka iz američkog veleposlanstva da izbori moraju biti održani na vrijeme. Iz OSS-a navode kako je najvažnije da Vijeće ministara Bosne i Hercegovine donese odluke o izdvajanju novčanih sredstava potrebnih za organiziranje izbora. Nastavit ćemo raditi i zalagati se za donošenje potrebnih promjena. Također moram reći da se radujemo izborima u oktobru, koji trebaju biti organizirani u skladu sa međunarodnim obavezama ove države, kao države članice OSCE-a. Zastupnica Zelenih u Europskom parlamentu Tineke Strik nakon neuspješnih pregovora o izbornim reformama u Bosni i Hercegovini poručila je da Europska unija treba čvrsto podržati bezuvjetno održavanje slobodnih, poštenih izbora, uključujući i paket integriteta. Također istakla je da bi trebalo pokrenuti proces zasnovan na vrijednostima koje vodi Europska unija s novoizabranim političarima i civilnim društvom. Također neophodnim smatra provođenje odluka Europskog suda za ljudska prava, uključujući i presudu Sejdić-Finci. Pelješki most trebao bi biti otvoren početkom ljeta, što njegovo otvaranje donosi Neumu, jedinom BH gradu na moru. Štetu ili korist? Provjerila je naša ekipa. Sunce, more, konferencijski turizam i velika očekivanja od ljetne sezone u Neumu je izgleda mnogo razloga za optimizam. Najave iz Republike Hrvatske o skorom otvorenju Pelješkog mosta za Neumljane znače prvenstveno rasterećenost prometa koji je u tranzitu za Dubrovnik. Kad je bilo sve zatvoreno i tu smo mogli vidjeti koji su to nekakvi ekonomski učinci. A oni su po nama minimalni spram onoga što će Neum dobiti tijekom tih ljetnih mjeseci, a to je smanjenje gužve na Jadranskoj magistrali, tako da je to puno značajnije od samih nekakvih situacija koje će se ekonomski odraziti na Neum. S druge strane, u budućnosti što nam nosi ovisit će o tome kakav će biti šengenski režim Hrvatske kad uđe u Europsku uniju, to jest kakav će biti način prelaska granica kojima je Neum okružen, hoće li biti kao što je sada ili će biti dosta postroženo, jer to onda može uvelike utjecati na goste iz zapadnih zemalja. Sami žitelji svjesni su prometnog kolapsa u vrijeme sezone. Što se tiče ovih teretnjakovića koji ovdje prolaze i to, ja mislim da je to dobro za Neum. Što se tiče tog. A što se tiče ovih privatnika, njihovog obrta i ugostiteljskih objekata, oni su se pripremili za to. Dosta ljudi, dosta ide direktno koji idu ljeti i ne svraćaju nikako u Neum. Samo vrše tranzit. E, to će nama biti olakšanje preko Pelješkog mosta da oni prođu, da znači nama ne stvaraju gužvu. A nami, što je nas bit koji ima doći u Neum, on će doći u Neum. A dolazaka već ima. Predsezona je nakon pauze u vrijeme koronavirusa ponovno zaživjela. Najave stižu i za ljetnu sezonu, ali se osluškuje i situacija u Ukrajini s obzirom na to da su Poljaci većim dijelom gosti u Neumu. U jeku poskupljenja cijena proporcionalno poskupljuje i godišnji odmor. Cijene su korigirane, ali ne značajno. Svi su išli na 15%, iako je to kako se sad kreću poskupljenja i goriva i ostalih potrepština za ugostiteljstvo. Možda je bilo potrebno i veće, ali cijene su već puštene i one se neće mijenjati, one su takve kako jesu. Jer sve nam to vuče i povećavaju se plaće radnoj snazi. Turistički djelatnici posebice nestrpljivo iščekuju završetak prometnice Neum Stolac, koja će konačno povezati našu zemlju s jedinim BH gradom na Jadranskoj obali, i to prema najavama već početkom lipnja. Dosadašnja putovanja preko Svitave postaće prošlost, a oživjet će zaboravljena naselja Neumskog zaleđa.
U nastavku o problemima prosvjetnih radnika, Sindikat srednjeg obrazovanja Uskosanskog kantona održao jednosatni štrajk upozorenja. Organiziraće ga cijeli tjedan. Razlog? Kašnjenje postupka javne nabave ogrijeva, zbog čega se nastava u 4 škole održava online. Uz to traže i veće plaće, prijevoz i izmjenu pravilnika o tehnološkom višku. U protivnom, u subotu će zajedno sa Sindikatom osnovnog obrazovanja organizirati prosvjede, a potom i opći štrajk. Štrajk upozorenja će i dalje biti do petka, a znači ako u ovom narednom periodu u ovoj sedmici ne dođe do dogovora, organiziramo proteste u subotu. Ako ni dalje ne bude nekakvog pomaka, mi smo najavili generalni štrajk za polovinu maja. Ja sam apsolutno za tu varijantu da svim budžetskim korisnicima budu jednake osnovice i mi ćemo ići u tom smjeru. Dakle, evo, nadam se da ćemo se već sutra ili prekosutra sastati ponovo sa predstavnicima sindikata i vidjeti šta su oni odlučili kada je u pitanju osnovica od 312. Ono što mi ne možemo ispoštovati trenutno jeste da se u realizaciju krene od mjeseca januara, jer su januarske plaće već isplaćene. Međunarodni je dan osoba s Down sindromom. Simbol ovog dana su različite šarene čarape kao znak potpore osobama sa Down sindromom, jer ih oni ne mogu upariti. Udruga za Down sindrom u Mostaru prezentirala je Ples za život, govoreći o vršnjačkoj potpori, ali i nedostacima u ostalim segmentima sustava. Ukazano je na brojne poteškoće s kojima se suočavaju. Sve veći broj osoba s Down sindromom, a sve manje podrške koja bi bila pružena unutar sustava. Najveću podršku imaju od svojih vršnjaka i drugih škola, koje im kroz suradnju pomažu u društvenoj integraciji. Broj zaposlenih s Down sindromom u Bosni i Hercegovini je mali, a u Mostaru je zaposlena samo jedna osoba. Trenutno u Bosni i Hercegovini imate zaposlene 3 do 4 osobe, što mi znamo kao udruženja. Međutim, radi se po tom pitanju. Dolaze nam studenti, dolaze nam koleđarci, dolaze nam srednje škole i svi žele, znači, sudjelovati u našim projektima. Društvo prepoznaje djecu sa teškoćama u razvoju, prihvaća ih kao dio svoje zajednice. Da bismo imali osposobljene osobe koje bi bile konkurentne na tržištu rada, treba ulagati u temelje inkluzije. Rana intervencija je jako važna, ali u Bosni i Hercegovini, nažalost, još je nedostatna. Zadnjih 8 godina mi smo uništili generacije osoba s invaliditetom jer im nismo omogućili ni približno kvalitetno obrazovanje. Mi imamo osposobljene osobe s invaliditetom samo kao kuhare ili pomoćne kuhare i pomoćne cvjećare. Ples kroz život odabran je kao ovogodišnja poruka i kao univerzalni jezik koji ne poznaje različitosti. Video je inspiriran vršnjačkom podrškom s ciljem osvještavanja važnosti inkluzije djece s teškoćama u razvoju, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u svijetu. Ovogodišnje izdanje Internacionalnog festivala Sarajevska zima, nakon više od 100 programa u kojima su sudjelovali umjetnici iz cijeloga svijeta, online ili uživo, u protekla 43 dana završeno je nizom umjetničkih sadržaja. Jedan od tih bio je i koncert studenata Muzičke akademije UNSA pod nazivom Muzika za mir i slobodu u svijetu, s kojim su se mladi umjetnici pridružili umjetnicima cijeloga svijeta u borbi protiv agresije na Ukrajinu. Koncert izuzetnih talenata Akademije muzičke umjetnosti u Sarajevu danas je posvećen slobodi i miru u svijetu. Prije svega je to naša reakcija kao ljudi koji grade taj svijet umjetnosti i traganja za svojim vlastnim putem protiv rata, zločina, agresije i u Ukrajini i u svim drugim dijelovima svijeta, jer smatramo da zapravo mir, sloboda i nezavisnost i integritet gradi ono što je budućnost svijeta i ono što bi trebalo biti neki način modus vivendi za opstanak planete. Dakle, završena i Sarajevska, ali i kalendarska zima. Prvi dan proljeća Zeničani dočekuju na Kamberovića polju, na obalama Bosne i uz daleko poznati čimbur. Tako slave život, jer ključni sastojak čimbura je jaje, a jaje je simbol života koji se ponovno budi upravo u proljeće. Na Kamberovića polju uz rijeku Bosnu u centru Zenice nakon dvogodišnje pauze zbog pandemije ponovno okupljeni poklonici čimburijade, događaja kojim Zeničani obilježavaju dolazak proljeća. To je tradicija već tu godinama, stotne godina.
Nema veze da li je minus, da li je kiša, snijeg. Nema to veze, to nas ne može spriječiti. Nakon decenija spontanog okupljanja Zeničana na obalama Bosne u susret proljeću, Forum građana Zenice tradiciju je dijelom formalizirao organiziranjem niza sadržaja koji prethode prvom danu proljeća i Čimburijadi. Tako su ove godine, pored ostalog, konkursom pod nazivom Zenica kakvu volim, dirali najljepše fotografije grada. Nije izostalo ni takmičenje za najbolje pripremljeni Čimbur. Idu aktivisti foruma i korak dalje. Vrijeme pandemije, kada nije bilo okupljanja uz Čimbur, iskoristili su da na svojevrstan način zaštite Čimburijadu. Radi se o jednoj aktivnosti koju smo mi užurbano već radili tokom prošle godine, prikupili kompletnu dokumentaciju, arhivsku građu, bibliografiju za apliciranje Zeničke Čimburijade na listu nematerijalne kulturne baštine Bosne i Hercegovine. I ove godine ovaj događaj bio je u znaku Čimbura od 1500 jaja u kojim su mogli uživati oni koji na ovaj događaj nisu došli sa namjerom da sami pripremaju ovo jelo. Tradicionalno, prvi dan proljeća Čimburijaši obilježe i prvim kupanjem u rijeci Bosni te spustom raftera od Drivuše do Kamberovića polja. Toliko u Dnevniku o aktualnostima sa sportskih terena. Uskoro Dario Mehmedović, hvala na povjerenju i lijep pozdrav.